Bereket. Naziv je izložbe koja je sinoć otvorena u kulturnom centru Altında. Riječ je o djelima koja prikazuju tradicionalnu tursku umjetnost koja traje stoljećima, a koja se koristi kako bi se putem nje prenijela islamska misao. Benim bu sergimin adı Bereket. Na današnjoj izložbi predstavljeno je 30 djela. Ovo su tradicionalne turske umjetnosti. Ponajviše se tu nalazi teshiba. Riječ je o umjetnostima koje su se primjenjivale u 16. stoljeću, kada su ove vrste umjetnosti i doživjele svoj procvat. I po mom skromnom mišljenju, to je bio zlatni period ovih umjetnosti. Također, želim reći da su se ove vrste umjetnosti koristile ponajviše za uljepšavanje knjiga. Ovdje se nalaze i ebru radovi koji nisu moji, nego sam koristila radove drugih umjetnika kao podlogu koju sam kasnije dorađivala. Ovo je treća moja izložba. Prva je otvorena 2015. pod nazivom Sabur. Druga je otvorena godinu dana poslije 2016. godine. Autorica se ovom umjetnošću bavi dugi niz godina, za koju je, kako kaže, potrebno puno truda i strpljivosti. Visoko je prvi grad u našoj zemlji u kojem je otvorena izložba Bereket. Biz aslında üniversite olarak, ben Sakarya Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Prvi put sam u Bosnu i Hercegovinu došla 2005. godine. Tada sam sudjelovala u sklopu izložbe univerziteta gdje trenutno radim. Godinu dana nakon toga smo ponovo došli u BiH i u nekoliko gradova smo otvorili izložbe. Tada nismo bili u Visokom, ali evo, ove godine sam došla i u vaš grad koji ima posebno mjesto u našem srcu, jer je Nasuh Matrakçi rođen u Visokom, a jedna je od najpoznatijih i najvažnijih ličnosti 16. stoljeća. Osjećam se veoma sretno što imam priliku da boravim u vašem gradu. Svi ljubitelji turske umjetnosti izložbu mogu pogledati u kulturnom centru Altında radnim danima od 8 do 18 sati i subotom od 8 do 16 sati.